Tenis. Zapravo nogomet na ulici. Međugorčan. Madonna. Lady Gaga mi je onako više umjetna. Madonna je bila svoj tip i ona je uvela taj neki stil i mislim da je puno veća ikona od Lady Gaga. Uvijek legenda. Formulu 1 volim pratiti, McLaren, Mercedes, naravno. Ivanišević ipak. Davis Cup, evo ovaj prvi susret igramo protiv Njemačke, težak pogled, težak protivnik, ali mislim da možemo to proći, da možemo pobijediti. Mislim da u nekim omjerima smo na 50-50, ali siguran sam uz veliku podršku i da će biti na 60-40. Čokoladna torta. Oliver Dragojević, Varenči. Cvjetan. Nikakav. Pozivam sve gledatelji i slušatelje na Davis Cup susret Hrvatska-Njemačka. Igramo u maloj dvorani Doma sportova, ovaj petak u 1 sat, u subotu u 3, u nedjelju u 12 sati. Ekipa će ostaviti svoje srce na terenu. Nadam se da će publika to doći vidjeti i uspjeti podržati i primijetiti da nam treba podrška i da uz njih će pobjeda doći puno lakše.